vikend Portanova je doslovce živjela modu, glamur i ljepotu. Nakon castinga mladih modela koji je održan u petak, jučer je došao veliki dan za sve one natjecatelje koji su prošli dalje. Dan njihove modne revije. Noseći kreacije mladih osječkih dizajnerica Sonja Lamut, Lidija Pihler, Uniku, Marine Jerant i Manuele Lovrenčić konkurirale su za odabir najbolje ili najboljega modela koji će nositi reviju na Schwarzkopf Croix Porteu. No cijeli događaj počeo je već rano poslije podne kada su se modeli predali u stručne ruke manekenke Iris Rajčić, koja ih je učila osnovama hodanja po pisti, dok su se vizažistica Žana Kožul i frizeri Nikola Blažinčić i Ivica Palinić brinuli za vanjski dojam. Valjalo je ipak posebno zabljesnuti za ovu priliku, a uspjeh je bio očit već prvim pogledom na fotografije modela prije i poslije prolaska kroz ruke stručne ekipe Schwarzkopf Croix Portea. Nakon nekoliko izlazaka na pistu, razgovorom s voditeljicom Antonijom Blače, pogledom u kameru i osnove modelinga su sladane. No ipak je samo jedna pobjednica uspjela ponijeti lentu najbolje. Riječ je o Teji Matković, koja je svojom ljepotom i talentom osvojila stručni žiri. Pa ja sam još uvijek u šoku i ovo je stvarno veliko iznenađenje za mene. I mislim, odlično se osjećam i mislim, stvarno, ja nemam riječi. Ostala sam bez teksta, uzbuđena, iznenađena. Zašto baš Teja? Pa mi u principu tražimo, znači, modela koji je za ovu konkretnu priliku, recimo, to najsavršeniji, najbolji rod, dobra visina, dobra faca, dobro držanje, dobra energija. A visoka razina energije bila je potrebna i voditeljici Antoniji Blače, koja je imala težak zadatak koordiniranja s velikim brojem modela na pozornici. Sva sreća da nisam u žiriju, jer ne znam kako bi uopće odabrala, stvarno, ono, baš kako smo rekli, evo pobjednica, baš kako smo rekli, ono, Croix Porteu se tako reći mogu preseliti u Osijek, koliko je bilo prekrasnih cura i dečki. Kako vam se sviđa organizacija ovdje u Porteu? Pa dobro, sad sam ja već ozbiljniji dio toga, u smislu da sam cijelo vrijeme uz Schwarzkopf Croix Porteu Team Model Search i da sam bila skoro u svim gradovima, tako da znam da je organizacija jako dobra, ali stvarno ovo je jedan onako posebno visok nivo. Riječi pohvale nije štedjela niti manekenka Iris Rajčić, koja je imala odgovoran zadatak, zajedno sa stručnim žirijem, izabrati model koji će biti najprikladniji modnoj reviji koja ga očekuje. Osijek je pun predivnih cura, preljepih cura, dečki u, evo, mene su oduševili dečki u Osijeku i u Rijeci, ali cure u Osijeku su mrak. Ono, ja stvarno nisam znala koju. Svaka nam je interesantna na svoj način. Publiku je u pauzama između dvije revije pjesmu zabavljala Pamela Ramljak, koja je ipak imala svoju favoritkinju. Djevojka što pobjedila mi je bila jako lijepa, međutim meni je bila najslađa ona jedna curica koja je imala samo 14 godina. Ne znam sad točno kako se zove, međutim ne možeš izabrati, stvarno su sve prekrasne žene, cure, djevojke, tako da evo. Frajere baš nisam gledala. Zašto? Nego su premladi za moj ukus. Nedjeljno jutro u bowlingu Portanove bilo je rezervirano za državno prvenstvo u mješovitim parovima. Tu su danas najbolje bowlerice i bowleri u Hrvatskoj, većinom zagrebački klubovi, jedan klub iz Varaždina i evo mi Osječani. Kvalifikacije u šest igara će se pokazati koje su četiri ekipe najbolje i oni će onda odigrati polufinale i finale za konačnog pobjednika današnjeg prvenstva. Napetost, konkurencija i profesionalni pristup bio je vidljiv na svakom koraku. Godine ovdje nisu bile važne jer ovaj sport je prvenstveno zahvalan onome tko razvije najbolju tehniku. A rezultat od 300 san je svakog bowlera, no koliko je teško ostvariti ga, jasno je i iz sljedećeg obrazloženja. Nažalost, na službenom natjecanju u Hrvatskoj se još nije pojavio rezultat 300. Imamo nešto uspjeha u tom smislu na treninzima. Prvo u zagrebačkim klubovima koji se duže ovim sportom bave, a evo i mi se možemo u našem klubu pohvaliti. Ove godine kolega Podkorski je prvi puta na treningu srušio 300. Već tradicionalna humanitarna akcija Otvori ormar, otvori srce, koja pomaže onima kojima je pomoć najpotrebnija, održala se u subotnje jutro u Portanovi. Osjećani i svi drugi posjetitelji još su jednom pokazali osjećaj senzibilnosti prema onima koji imaju vrlo malo, te su darovali robu koja im više nije potrebna. Sva prikupljena odjeća i obuća predana je Crvenom križu i Osječkom Caritasu. Prijave za Ferivijev polumaraton održane su jučer u Portanovi. Svatko tko je želio biti sudionik ove sportske aktivnosti mogao se prijaviti na štandu, ali i provjeriti stanje svojih stopala. Zdravlje i sport ipak su najbolja kombinacija. Sljedeće nedjelje, 6. travnja od 11 sati, pridružite nam se na još jednoj izvrsnoj predstavi dječjeg kazališta. Ovoga puta mališani se mogu zabaviti uz legendarnu predstavu Zeko, Zriko i Janje. Vidimo se u Portanovi!